Na samom početku emisije spomenula sam imena trojice koji su izgubili živote u ovoj tragediji. Naravno, ovo dubrovačko područje prilično je malo, tako da kao je sredina mala, time i težine te tragedije puno veća. Jeste li imali možda kakvu moralnu dvojbu prilikom preuzimanja tog slučaja? Pa, mislim, te moralne dvojbe, to je stara priča. Sad ću ja u klišeu odgovoriti da odvjetnici ne smiju odbiti zastupanje. Mi smo dužni pružiti pravnu pomoć i ne identificirati se sa branjenikom. Dakle, mi branimo njegovu poziciju, ali ne djelo ako je ono nečasno ili na bilo koji način za njega pežorativno. Međutim, ovdje je situacija da postoji jedna teza tužiteljstva koju ja a priori ne prihvaćam, ali sad neću ući dalje i ne smijemo sub judice govoriti u detalje. Sve ovo što ste vi pročitali je vrlo upitno. Samo ću to reći. Dakle, nijedan taj element nije siguran. Dakle, sve će to biti predmet dokazivanja, odnosno našeg protivljenja, protuargumenata. Kad ste me pitali o moralnoj dilemi, naravno da nemam profesionalnu dilemu, ali imam jedan ljudski osjećaj pijeteta. Ovo mi nije prvi takav slučaj gdje se čovjek u stvari vrlo neugodno osjeća, jer na neki način ipak sam suprotstavljen obiteljima žrtava koje na nas ne gledaju sigurno sa simpatijama. I ja to razumijem. Sličan predmet je bio kornatska tragedija, koja je isto imala tragične razmjere, čak i veće. I onda morate i obranu prilagoditi na način da baš ne iritirate, da baš ne skačete na eventualno dakle, i neki računa. Nesporazum i na neki krivi navod. Morate malo pustiti jer žrtve su to zaslužile. Dakle, vodite računa o tome. Apsolutno. Ipak ima ta neka empatija, bez obzira što ste godinama odvjetnik. Apsolutno, jer morate imati osjećaj neke mjere i razumjeti tu situaciju. To nije svakodnevna situacija.